udaru hladne fronte, snijeg u Zagrebu, Rijeci i Istri. Na autocesti Zagreb-Rijeka kaos, noćas stižu nove količine. Prema poslu, evo, palo je 10 cm snijega, zimski uvjeti su nas nalaze od 13 sati. Podsjećam, obaveza je zimskih guma i teretna vozila sa prikoličnicama ne smiju prilikovati. Dodi, ja sam si uzela. Recesija gotova nakon prvog kvartala s rastom BDP-a. Premijerka za RTL danas izjavila da je pokazatelj da najavila nove projekte. Samo puno rada, puno odricanja, puno snage, neposustajanja i možda malo više zajedništva. Ne tu. Nekoliko auta sletio u rijeku Omblu. Dvojica se mladića utopila, a dvije se djevojke uspjele spasiti. Zabilježili svoji sada na Markovom trgu, vozeći električne bicikle, zakačile se dvije saborske zastupnice. I ovime smo došli do još jednog RTL danas, toliko od mene za ovaj tjedan. Želim vam ugodan vikend, budite i sutra stavno u 18:30, možda će vam praviti kolega Tomislav Jeličić. Dukat grzlih fino vrhnje za kuhanje vam predstavlja večeru za 5. I see trees of green. Dodo spava? Spava Dodo. Reci mu Ninu, Nanu, kak ide to Niki? Ninu, Nanu, mali Dodo. Kad nađem slobodnog vremena, onda sviram trubu, limonoj glađi stampovci i uživam. Magaj, koga ti mama ima? Naravno da je, znači treba kondicija, treba kapacitet kuća je bitan i nije. Znači vidi kako sviranje, ono prostirno godinu, bar 2 puta tjedno. Daj malo sviraj, Niki. Daj malo sviraj. Moji susjedi, što sam bila da se ono vole, smišan sam i recimo imamo pričan, a za sviranje gledam moji primjer da je plaćao. Da svira više, ja vidim zadovoljniji. Samo ponajamo pogled na svoje volje i to me ono opuštajuće. Možda neki kaže da sam se na večer za 5 prijava iz hira i prijava sam se da nisam dovoljno luda i pobjeda mi nije bitna koja je za igru. Stop.